Požar koji je 10. siječnja buknuo hidroelektrani Dubrovnik u Platu odnio je 3 života. 3 mlada života koja su se do posljednjeg trenutka borila protiv vatrene stihije, no u toj su borbi nažalost izgubili. Mato Maškarić, Ivica Zvrko i Davor Poznijak stradali su to kobnog dana kada je na njihovom radnom mjestu hidroelektrani došlo do požara. Njihove su se kolege uspjeli spasiti, no oni to nažalost nisu uspjeli. U sljedećim minutama donosimo rekonstrukciju nezapamćene tragedije koja je zavila u crno šire dubrovačko područje. U četvrtak 10. siječnja oko 9 sati stigla je dojava o požaru u hidroelektrani Dubrovnik u Platu. Na lice mjesta po dojavi su prvi izašli pripadnici javne vatrogasne postrojbe Dubrovački vatrogasci i Dobrovoljnog vatrogasnog društva Župa Dubrovačka. Već po izlasku na intervenciju bilo je jasno kako je opseg požara iznimno velik, a ubrzo je javljeno kako su unutar postrojenja ostale zatočena 3 zaposlenika. U tijeku je sanacija požarišta, s obzirom se radi o tunelu dugačkom oko 500 metara, da je vatra izbila na samom kraju tunela. Vatrogasci još uvijek, koji su zato posebno osposobljeni i sa posebnom opremom, još uvijek gase to požarište. Od 9 djelatnika koji se u tom trenutku zateklo u hidrocentrali, 6 su zadobili lakše tjelesne ozljede, s tim da je 3 pružena liječnička pomoć na samom mjestu događaja, a 3 su upućena na daljnje pretrage i obradu u Opću bolnicu Dubrovnik. Nažalost, za 3 osobe još uvijek nemamo nikakve informacije. Dakle, hidrocentrala i zaposlenici su bili obučeni u kako postupati u slučaju iznenadnih situacija. Postoje razni planovi evakuacija. Postoji i zaštitna oprema. Utvrđeno je da pojedini dijelovi zaštitne opreme nedostaju, što znači da su oni izuzeli tu zaštitnu opremu i da se s njom koriste. Naravno, pitanje je koliko je zaštitna oprema mogla pomoći u ovakvoj situaciji u požaru i koliko ona može dugo izdržati ovakav požar i temperature. Već nekoliko sati kasnije stižu prve loše vijesti. Pa nažalost samo mogu potvrditi da je oko 14 sati pronađeno beživoto muško tijelo u vodovodnom kanalu koji spaja hidrocentralu sa morskom površinom i da su naše sve snage i one snage drugih žurnih službi koje pretražuju područje usmjerene upravo na taj dio hidrocentrale. Pa od početka smo tragali za 3, evo nažalost jedna osoba je pronađena, pretpostavka da je to ipak djelatnik hidrocentrale, ali tek će se utvrditi njegov identitet. Požar je u potpunosti ugašen. Potpunosti je ugašen još prije par sati, međutim, s obzirom da se radi o tunelu, s obzirom da se radi o zatvorenoj površini, izdimljavanje još uvijek ima, vatrogasci sa zaštitom opremom još uvijek pretražuju to područje, još uvijek saniraju možebitna žarišta. Jeste li možda dobili kakvu pomoć još sa strane izvan naše županije? Pa, vatrogasci su se dobro organizirali, mislim da imaju svu potrebitu opremu za ovakve slučajeve, a što se tiče policije, naravno da smo mi dobili pomoć sa strane, od toga da će nam doći vještaci, pa i ronioci specijalne jedinice iz Splita koji će pretražiti ovo područje. Šokantne vijesti o smrti djelatnika koji je naknadno identificiran kao 35-godišnji Mato Maškarić ostavile su malo nade da su preostala 2 zaposlenika preživjela nesreću. Žurne službe Dubrovnika i okolice pretraživale su samu hidroelektranu i tunel koji je bio ispunjen velikom količinom vode. U međuvremenu su se u Općoj bolnici oporavljali djelatnici elektrane koji su se uspjeli evakuirati na vrijeme. Jutro su u Općoj bolnici oko 9:30 sati primljena 3 djelatnika mjesta gdje je došlo do nesreće. Sva 3 su nakon pružene dijagnostičke i terapijske pomoći zbrinute na pulmološkom odjelu Opće bolnice Dubrovnik. Ozljede su nastale kao posljedice udisanja dima, nekih opeklina i nema i svi su se trenutno dobro osjećaju, izvan životne su opasnosti. Pa mi smo i dalje optimisti, znači evo, nada zadnja umire, jel, treba vjerovati, znači mi smo se jutros pripremili čim su došla ova 3 prva pacijenta i kad smo imali informaciju da još postoji mogućnost dolaska novih pacijenata, ispraznili smo krevete iz jedinice intenzivnog liječenja, kontaktirali smo službu 112, provjerili status leta vojnog helikoptera koji je također bio u pripravnosti i kontaktirali najbliži klinički bolnički centar, a to je onaj u Splitu, profesora Meštrovića koji je zaista sve napravio da se sve pripremi u Splitu u slučaju da bude takva da ozljede budu tog tipa da im ne možemo mi ovdje dati pomoć. U večernjim satima stiže vijest kako je na obali u Cavtatu pronađeno beživotno tijelo drugog unesrećenog 47-godišnjeg Ivica Zvrka.
Informaciju su sljedećeg jutra potvrdili iz policije, a potraga je ujedinila sve službe, ali i građane koji su s ciljem što bržeg epiloga tragedije pretraživali područje kopna i mora. Pa ja mogu samo potvrditi, kao što sam već izjavljivao, da se potraga nikad nije prekidala, da je jutros nastavljena punim intenzitetom sa više desetaka policijskih službenika, kao i svim drugim žurnim službama koje mogu pomoći, koje sudjeluju u potrazi, Gorska služba spašavanja, javna vatrogasna postrojba, druge vatrogasne postrojbe sa ovoga područja, uvijek je u pripravnosti medicinski tim, sami mještani koji nam pomažu. S obzirom na tragične događaje i pronalazak osobe sinoć nešto prije 22 sata, potraga se i proširila na akvatoriji Župskog i Cavtatskog uvale i ona će se naravno i dalje širiti ukoliko to vremenski uvjeti budu dozvoljavali. Uključena naravno i kapetanija koja je izdala određenu obavijest svim plovilima koje plove ovim akvatorijem na pojačan oprez prilikom plovedbe i osmatranje akvatorija. Je li listiran su mještani pronašli jučer ovo drugo tijelo? Pa ja sam mogu potvrditi da su u potrazi sudjelovali i mještani i da je dojava bila koju je policija zaprimila od jednog od mještana. Zašto se jučer nije pregledavao akvatorij Cavtata? Dakle, jučer prve informacije su bile da su djelatnici svoj spas pokušali pronaći u odvodnom kanalu i pokušali smo i ronioci su tragali od ulaza u odvodni kanal, znači od samih turbina. Poznato vam je da je jedna osoba pronađena upravo na sredini toga kanala i trebalo je pretražiti i same turbine, a zato stvoriti određene tehničke preduvjete kako sami ronioci koji ulaze u tako skučen prostor i u opasan prostor ne bi se ozlijedili, odnosno kako tragedija nažalost ne bi bila još veća. Hidroelektrana Dubrovnik izgrađena je još 1965. Gradila se 5 godina, opremljena je uređajima iz Francuske i Sjedinjenih Američkih Država. U prošlosti hidroelektrane zabilježene su poplave i manji tehnički problemi, a prije nešto manje od 2 godine provedena je revitalizacija elektrane, te je u njenu obnovu uloženo oko 320 milijuna kuna. Time je i pojačana snaga elektrane. Početkom prosinca iz Hrvatske elektroprivrede najavili su dodatna ulaganja u hidroelektrane diljem Hrvatske, pa tako i u Dubrovačku, s naglaskom na modernizaciju postrojenja i produženje njihova životnog vijeka. Uzrok požara u hidroelektrani Dubrovnik u Platu, koji je odnio 3 života, još nije poznat. Jutros, nakon što su sa djelatnicima hidrocentrale i hidroelektrane i svim drugim relevantnim činjenicima se djelatnici Centra za kriminalistička vještačenja, kriminalistički istražitelj policijske uprave na čelu sa zamjenikom općinskog državnog odvjetnika u Dubrovniku upoznali sa svim karakteristikama. Negdje poslije 10 sati krenulo se sam očevid. Očevidom rukovodi općinsko državno odvjetništvo u Dubrovniku, tako da o trajanju očevida i nalazima ja u ovom trenutku ne mogu ništa reći osim da je očevid u tijeku. Puno je tu izgorilo, mislim puno. Znači tih kabela, taj jedan vod kabel, kako ga oni zovu, to će vam oni stručnije reći iz hidroelektrane, taj kabelski vod je gorio i onda je ušlo u spremište, odnosno u garderobu, ali sinoć je izgledalo da je ono sve izgorilo, da je doslovce bomba, ali normalno kad smo uspjeli izgurati dim vanka, ipak mislimo da nije previše. Nisu ovi glavni njihovi dijelovi, ja mislim da su u funkciji da rade, jer je struja bila non stop opskrbljivana i mi smo radili doslovce pod naponom, ali u dogovoru sa hidroelektranom, ne sami. Na jug je ubrzo stigla i uprava Hrvatske elektroprivrede i izrazila sućut obiteljima, no ni oni nisu htjeli špekulirati o uzrocima požara. Od jučer popodne, rano popodne, sam ovdje sa najužim rukovodstvom upravom Hrvatske elektroprivrede. Na terenu pružamo svu maksimalnu pomoć kako stručnim službama, znači ostavili smo se na raspolaganje i kriznom stožeru, te aktivno sudjelujemo u kompletnoj sanaciji nastale štete i naravno tragičnom događanju koje nas je zadesilo i cijelu obitelj Hrvatske elektroprivrede u ovom trenutku. Ja ne bih htio prejudicirati u ovom trenutku, upravo je dole, koliko mi se čini, kolege iz državnog odvjetništva sa stručnim timovima provode ove izvide, istražne radnje itd. Prema tome pričekajmo njih da daju stručno svoje mišljenje itd. Sve ostalo bi bilo čista špekulacija. U prostorije hidroelektrane prvi su ušli vatrogasci, a već po izlasku na intervenciju bili su šokirani zateknutim stanjem. Požar je u potpunosti pod kontrolom, znači nema nikakvog više izdimljavanja, ali smo ostali preventivno iz više razloga. Normalno da se ne da Bože što ponovi, pogotovo jer smo još uvijek tragamo za unesrećenim, odnosno nestalim. Ostaćemo i danas, evo sad smo ponovo obišli kompletno sve sa policijom, pokazali ono što smo mi vidjeli, odnosno što smo prošli kroz ovu intervenciju. Ogroman dim
jako brzo došao. Znači, evo, ogromna količina dima, odnosno dimnog vala su oni rekli, koja je doslovce i njih koji su bili unutra krenula prema njima, tako da je sigurno došlo, ali vjerojatno ne do eksplozije. Mi je nismo čuli, neko kaže jes, neko kaže nije, ali je došlo sigurno do neke reakcije koja je prouzročila tako ogroman dim, koji je normalno, to ne možete vjerovati kolike su količine čađe na cijelom području, evo, 4-5 katova koliko je sama strojarnica. Po ulasku u hidroelektranu vatrogasci su bili opremljeni termokamerama. Mi kad smo ušli u probini, mi smo išli s termokamerom da nam ona da izvor topline. Da izvor topline ekipa jedna gasi, a da jedna druga može nastaviti tražiti ljude. I to je strojarnica? To je taj dio iza kontrolnog punkta njihovog, iz kojega su kompjuteri, u kojega oni sve kontroliraju. Iza ovako, moram reći, lijevo od njega je taj, tu nama pokazalo, bilo je oko 260 stupnjeva i tu smo mi došli, tu smo krenuli, počeli s gašenjem i nastavili dalje po etapu. Ali vjerujte, ogromna površina, puno katova i jako, jako teško, ali evo, uspjeli smo brzo očistiti, donijeli smo znači dimovuke, odnosno ventilatore koji izbacivaju dim što brže vanka, da ide što prije vanka, da se može normalno kretati što prije doći do nesrećenih. Službe na terenu imale su niz poteškoća po pitanju potrage. Vremenski uvjeti otežavali su tijek akcije jer su mijenjali smjer morskih struja, te se postavljalo pitanje koliko je daleko unesrećeni mogao otići od elektrane. Dio ekipe vatrogasne bi uključen sa roniocima koji su krenuli ulazak u tunel, jer se još jedan put tunel provjeravao, pogotovo jedan dio koji je ostao prema turbinama, da se vidi da slučajno jedan koji se još uvijek tragamo nije tamo. Nakon evo, potrage ustanovljena je da nije tamo i potraga je nastavljena dalje sa strane ronioca. Mi smo se kroz noć vatrogasci uključili, potpuno traženje oko područja Cavtata. Cavtata cijelo vrijeme smo bili uključeni, sad ćemo ponovo krenuti dio cavtatskog dijela, ovaj konavoski dio gdje je i pronađen drugi unesrećeni, jer možda evo, da probamo naći, ne probamo, nego ćemo se apsolutno potruditi da nađemo unesrećenog. U posljednjim trenucima borbe trojice zaposlenika može se samo nagađati, a sudeći prema zatečenom stanju, vatrogasci su došli do sljedeće spoznaje. Evo, sad smo ponovo bili na tom mjestu, oni su došli na najniži dio, vjerojatno su, evo, roba im je dolje sva, vjerojatno su probali u tom dijelu izdržati što više, jer su bili oni svjesni skakanjem u vodu da je upitno da li će preživjeti, jer je još uvijek bio dotok vode velik. I dva izolacijona aparata za zrak, znači oni vam omogućuju nesmetano disanje u ovakvim zadimljenim prostorijama, su bila. I znači ta dva izolacijona aparata su kraj opreme, znači ona koju su oni skinuli odjeću sa sebe, dva izolacijona aparata su kraj njih. Znači oni su ih uzeli i koristili, a po kolegama oni su i pokušavali nešto i ugasiti, iako je bilo jako, jako teško na taj način to ugasiti. Koliko kisika ima u tim aparatima? Pa znači u nekakvom stadiju mirovanja, ako ste mirni i stojite, znači zraka ima jedno možete do 30 minuta, ako ste mirni, govorim. Znači ako ste imalo uzbuđeni, a pogotovo u tim akcijama, normalno i više dišete, ubrzano, ako ste mogli se tako jednom do 30 minuta izdržati. Potraga se tijekom drugog dana intenzivirala, a na terenu su bile sve raspoložive snage, uključujući i Hrvatsku gorsku službu spašavanja. Ako mi smo gažani jutros, tražimo cijeli obalni dio od Plata, obalom uz hotele Albatros, u Alatiha, poluotok Rad, poluotok Sustjepan i sve do hotela Croatia. Trenutno je trenut 12 članova GSS-a, dron, pas i imamo nekoliko članova u suhim odjelima. Tu je jedan kolega koji pretraživa ovaj dio u suhim odjelima jer ima tu područja koja ne može se prići fizički i koje moramo sa strane mora. Ima raznih špilja, kaverni, pukotina, tako da taj dio pretražuju ljudi u suhim odjelima. Drugog dana potrage za trećim djelatnikom hidroelektrane iz bolnice su izašli pojedini zaposlenici koji su uspjeli izaći iz postrojenja. Jučer su najprije tri osobe kroz jutro dovedene, tri kroz noć, tako sve ukupno 6 osoba sa požarišta je zatražilo pomoć općoj bolnici Dubrovnik i oni su zbrinuti nakon pružene zdravstvene zaštite na pulmološkom odjelu opće bolnice. Svi su već na prijemu bili dobrog općeg stanja, imali su površne, odnosno nadražaj jedan dišnog sustava kao posljedicu udisanja dima. Tijekom boravka su bili dobrog općeg stanja, svi osim jednog su pušteni kućama, tako da i taj jedan u dobrom stanju. Što je više odmicalo vrijeme, nada da će se najmlađi među trojicom nestalih pronaći živ, bila je sve manja. Građani su se počeli samo inicijativno okupljati i manjim plovilima pretraživati cijeli Dubrovački akvatorij, no bez rezultata.
Duboko potresen tragedijom, dubrovački biskup monsignor Mate Uzinić održao je misu za stradale i za tada još nestalog Davora Poznijaka. Dubrovačka katedrala bila je ispunjena. Možda i glasovi koji se ponekad rađaju nama samima u našim pitanjima, našim zašto, koji su osobito aktualni u ovakvim situacijama, kao općenito situacijama nesreće i patnje nevinih, mogu nas buniti, ali mi ćemo biti utješeni ako svim tim glasovima i onim izvana i onima iznutra, to je najglas koji Bog izgovara i nad svakim od nas, koji je Bog danas, mi to vjerujemo, izgovara i osobno našoj poginuloj braći, za koji želi da ga čuje i naš nestali brat kojega mi još tražimo. Upravo u trenucima dok je trajala molitva nađeno je beživotno tijelo Davora Poznijaka. Mogu potvrditi da je večeras oko 18 sati u jednom od sporednih kanala u unutrašnjosti hidroelektrane, znači ne u glavnom odvodnom kanalu, pronađena mrtva muška osoba gdje je na mjestu događaja napravljen očevid. A sve ostalo što se tiče oko samog uzroka požara, mortaliteta nastradalih djelatnika, to će biti predmetom daljnjih istraživanja i istrage. Iskoristit ću ovu priliku da obiteljima stradalih djelatnika izrazim svoju duboku sućut. Što je sada procedura, da li zapravo istraga se treba još završiti, no je li se mogu tijelo naći prije? Pa na to ne mogu odgovoriti, dakle mi smo učinili sve što smo mogli, svakodnevno kako se odmicalo vrijeme od ove tragedije, odnosno od početka požara, intenzitet potrage je bio svaki danom sve veći, tu moramo zahvaliti i vremenskim prilikama na neki način, jer zbog vremenskih prilika danas smo mogli iskoristiti dan za pretragu akvatorija, što nije bilo slučaj proteklih dana. Četverodnevna potraga bila je opsežna i detaljna. O svim detaljima žurne su službe izvijestile javnost već sljedećeg dana. Tražilo se, kao što znate, kao što smo vas izvješćivali, na kopnu, na moru, ispod mora i iz zraka. Tu su bile uključene specijalizirane policijske jedinice, helikopterska jedinica, specijalna jedinica, ronioci, pomorska policija sa svojim plovilima također i plovilo obalne straže, dronovi. I na taj način smo pretraživali i sam akvatorij Župskog zaljeva, ali i šire, od Prevlake do Ponte na Mljetu. Da bi se došlo do mjesta gdje je nađeno tijelo, bilo je nužno ispumpati desetke tisuća kubika vode iz tunela, to jest glavnog odvodnog kanala koji je prethodno pregledan čak dva puta. Cijev koja se veže za taj glavni kanal nije bila dostupna roniocima, to je cijev koja ima svoju specifičan luk i relativno malog promjera u koji ronioci sa svojom opremom nisu mogli ući. Kako bi otklonili tu mogućnost, trećega dana krenulo se sa ispumpavanjem cjelokupnog odvodnog, glavnog odvodnog kanala. Postupak je to koji traje više od 24 sata. U onom momentu, iako ispumpavanje još nije bilo do kraja dovršeno, vatrogasci sa opremom i odorom su mogli ući na to područje i u odvodnoj cijevi, odnosno u toj cijevi, našli mrtvo tijelo. Očevid je, kao što znate, već drugoga dana završen, ali izvješće vještaka i ostalo bit će upućeno općinskom državnom odvjetništvu koji će nalagati eventualno daljnje izvide. Također, modalitet stradanja samih djelatnika bit će predmetom daljnjih istraživanja i istražnih radnji. Nakon što smo dobili dojavu od kolega da su im tri kolege ostale, formirali smo timova, tri tima, došle su vatrogasne snage, znači prvi su došli 9 župa, iza javna vatrogasna postrojba Dubrovačka vatrogasci, iza državna vatrogasna intervencijska postrojba Dubrovnik i javna vatrogasna postrojba Konavle. Te su postrojbe bile u gašenju požara, znači u hidroelektrani, cijelo vrijeme gasili požar. Koristili smo sve moguće alate, znači termokamere, eksplozijometre koje su nas upozoravale na opasne plinove kojih je i bilo, ali nismo niti u jednom momentu posustali jer smo bili svjesni da moramo što žurnije doći do ljudi. Kad smo došli do izvora, spuštali smo se jedna ekipa prema dolje i onaj čas kad su, to je znači zadnji dio hidroelektrane, znači gdje su turbine, gdje je izlaz prema tunelu, tu smo znači u zadnjem dijelu, kad smo otvorili ta vrata pred samo izlazak, našli od unesrećenih, znači odjeću, imali su cipele, sve su skinuli, tu smo stali i nakon tega smo odmah žurno izišli gore i izvijestili
dalje da smo pronašli robu, ali da unesrećenih nema. Svaki dio smo pretražili i više puta, onaj najopasniji, po noći smo one dijelove koje smo najviše sumnjali, ostadali smo cijelu noć i sinoć nakon ispumpavanja cjevovoda koje traje jako puno, puno je trajalo, mislim što mora trajati puno jer je to ogroman tunel, ušli smo iza i ušli smo u taj dio koji nije bio pregledan, to je znači, ja moram reći, sada ja tehnički nalazim, znači taj tu, ronioci su ušli do kraja, mi smo to vidjeli i oni mogu vidjeti samo jedan dio tega, ne mogu se ući tu, trebali ući od ozgo, kad se voda povukla, dio vode je ostao, da su ušli vatrogasci, znači vatrogasci državne, vatrogasne intervencijske postrojbe, 9. župa Dubrovačka su ušli tu i nakon par minuta pretrage, nakon prvog, čima vam tu prva soba, pa se siđe u drugu sobu, soba pod navodnike taj prostor i da smo našli nesrećenoga koji je nije bio živ i onda smo izvijestili odmah, izišli vanka, izvijestili policiju. Policija odradila očevid i kad je odrađen očevid mi smo pristupili vađenju. Vađenje je bilo malo zahtjevnije, složenije, ali evo, brzo je nesrećen izvađen i prosljeđena s time je okončana pretraga. Na kraju, eto, tužno je sve skupa završilo. Župan Nikola Dobroslavić nedugo zatim je 15. siječnja proglasio danom žalosti. Smatramo da je to prikladno ovoj tragediji u kojoj smo nažalost izgubili tri naša vrla sugrađana. Dogodila se strašna tragedija. Evo, imali smo i te žrtve i druge ozljede, ali naravno najteže je kad stradaju ljudi i mi ćemo obilježiti na cijelom području županije prikladnim spuštanjem zastava na pola koplja, odustajanjem od nekih svečanosti koje imaju zabavni karakter i na taj način ćemo se evo i prisjetiti te tragedije i još jednom izraziti i sućut njihovim obiteljima, ali i cijeloj tvrtki HEP-u, odnosno hidroelektranama Dubrovnik. Za potrebe ove reportaže nismo kontaktirali obitelj poginulih, a detalje o trojici stradalih ne iznosimo zbog osjetljivosti situacije, ali i činjenica da njihove obitelji imaju pravo na privatnost u ovim dirljivim trenucima. Pa ipak treba istaknuti kako su ugašena tri mlada života, a tragedija je to koja će se dugo pamtiti. U ime Dubrovačke televizije obiteljima preminulih izražavamo duboku sućut.